Ej, bok s njima, ja sam Anđa. Mislila sam da ću biti hladnije, pa nisam uzela svoj stalak. Želim vam predivnu srijedu. Htjela sam razgovarati o tome koliko puta čujemo, a valjda će biti bolje. A valjda će biti bolje. Doći će mi nagrada. Ne. Neće ti biti bolje i neće ti doći nagrada, jer niko nema tam gore koji dijeli ljudima kazne i nagrade, to je bullshit, to je program. Dakle, bit će ti kako vjeruješ, Bog ti je dao slobodnu volju, ako već hoćeš u to pomiješat njega. I slobodna volja znači ne idem u Bjelovar i sutra u Viroviticu, nego bit ću ti po vjeri tvoje. Ono što si pričaš, onu priču koju pričaš u svom životu, tak će ti život i izgledat. Neće te niko spasiti, neće te niko nagraditi osim samog tebe. Dakle, ako želiš da ti se život promijeni, ti se promijeni. Promijeni svoju energiju i promijenit će ti se sve. To je slobodna volja, ha? I da, 95% ljudi se nikad neće promijeniti, jer je puno lakše očekivati nešto izvana i govoriti tako mi je dano. Ne, nije ti tak dano. Ti biraš. Nadam se da nisam preoštra, ali to sam tako nekako spoznala. Pomogni sebi i Bog će ti pomoći. Znate tu priču. Slobodna volja znači da mogu misliti što želim, tako će mi biti. Kako god da ja imala uvjerenja, tako će mi biti. To znači slobodna volja. Ako odlučim davati ljubav, dobivat ću ljubav. Dakle, prvo ja moram biti ljubav da bi dobila ljubav. Prvo moram ja biti dobra da bi vidjela dobro i iskusila dobro. Prvo ja moram prestat kopat po kontejneru čovječanstva i govoriti da je nema više dobrih ljudi, nije više ništa tako, bla bla bla. Jer to nije istina, to je bullshit. Dakle, ja se moram promijeniti, iako je totalno sranje oko mene, vjerujte mi, pričam o nečemu što sam iskusila. Dakle, iako je užas i sve nema smisla i sve je katastrofa, ja sam odlučila vidjeti dobro, ono korak po korak, jedno po jedan. Baš zato sam objavila svoju aplikaciju preko jučer za malu školu za veliki život. Prva lekcija je zahvalnost, jer odakle sve počinje i zahvaljujući toj zahvalnosti u aplikaciji opisujem i kako to ima učinke na naše zdravlje i neke znanstvene aspekte. Tako da, ona, pomognite sami sebi i dragi Bog će vam pomoći. Ne ide drugčije. Kužite. Živite ono što vjerujete. To je slobodna volja. Vidimo se sutra u Labinu. I stavit ću dole link za moju aplikaciju. Provjerite je, podržite me. Imate i besplatni pregled. Bok!